Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Hoće li parlamentarni izbori biti početkom srpnja? Kakva se predizborna koalicija okuplja oko SDP-a? Kakva oko Miroslava Škore? Hoće li HDZ prekinuti suradnju s Milanom Bandićem? Slijede li u tjednima koji dolaze salve uvreda među političkim suparnicima? Može li uopće niže od rektalnog alpinizma? Slijede li povratak ideoloških tema i nove podjele na mi ili oni? To analiziramo večeras u Otvorenom, u kojem gostuju Branko Bačić. Dobar večer. Rajko Ostojić. Večer, poštovanje. Igor Peternel. Dobro večer. I Siniša Varga. Večer. Uvodni prilog pripremio je Igor Dunaj. Sve je izvjesnije da će Hrvatska u srpnju ponovno na birališta. Parlamentarni izbori u normalnoj bi situaciji bili najranije na jesen, no ove godine uvjete diktira koronavirus. Ja bih volio da to bude čim prije. Ali nećemo ići, to sam puno puta rekao, u izbore, ako ne ocijeni se na razini vlade, na razini stožera, da su se stekli uvjeti da se ti izbori provedu. HDZ je već odabrao ljude koji će voditi kampanju, a za izbore su spremni i u SDP-u, no smatraju da HDZ epidemiološku situaciju iskorištava u predizborne svrhe. Pitanje koronavirusa, ako iko koristi u predizborne svrhe, onda je to HDZ i njegovo stručno političko tijelo koje navodno dobija okvir od strane vlade. Svi su članovi jedne stranke i donose odluke sukladno tome. Bez obzira na termin, užurbano se slažu koalicijske slagalice. HDZ bi prema svemu sudeći na izbore mogao samostalno, što bi značilo i prekid suradnje sa strankom Milana Bandića, poljuljane najnovijim nesuglasicama zbog sutrašnje virtualne sjednice Zagrebačke gradske skupštine. Predložit ću odluku o načinu suradnje na razini grada s partnerom koji omalovažava HDZ, s partnerom koji omalovažava skupštinu i njene zastupnike, građane grada Zagreba koji laže i dovodi u pitanje normalno funkcioniranje grada i gradske skupštine. Moja odgovornost je prebitna da bi polemizirao sa predsjednikom skupštine. Predsjednik skupštine je samo primus inter pares, to on zna, a gradonačelnik je gradonačelnik Zagreba. I svakrek radi svoj posao. HDZ-ov samostalan izlazak znači i rastanak s HNS-om. To je plan da na izbore izlazimo samostalno. Moguće su određene koalicije liberalnih stranaka. Naravno, ja ću uputiti svima poziv u ime stranke, liberalnim opcijama, strankama građanskog centra, da je vrijeme da se Hrvatska okupi oko HNS-a. No stranke ljevice, barem prema dosadašnjim izjavama, HNS ne žele. Neizvjesna i slagalica ljevice i lijevog centra, SDP je blizu koalicije s HSS-om, HSU-om, Snagom i Damirom Bajsom u drugoj izbornoj jedinici, ali moguće je i šire udruživanje. Pa čini mi se da je to u ovom trenutku puno uspješniji model, za to treba sjesti i dogovoriti, naravno, znamo da je u tom najjača oporbena stranka SDP i u tom smislu treba razgovarati i u tom smislu i vodimo razgovore. Uskoro će završiti i pregovori Mosta s domovinskim pokretom Miroslava Škore. Cijelo vrijeme smo stvarali pretpostavke za samostalan izlazak na izbore, a naravno da u ovakvoj situaciji su poželjni savezi i paktovi. Ako nađemo zajednički nazivnik i oko programskih rješenja i smjernica, ali i oko ljudi koji će biti na tim listama. A da je kampanja već počela, najbolje pokazuje seciranje svake riječi i poteza, pa i medijska analiza neobičnog križanja člana Škorina pokreta Igora Peternela. S približavanjem izbora vratili smo se i tradicionalnim hrvatskim temama. Koronavirus istisnula je rasprava o prošlosti koju je na komemoraciji u Jasenovcu ponovno otvorio predsjednik Republike Zoran Milanović, govoreći o spomen ploči bojovnicima HOS-a u Novskoj. To treba maknuti, baciti negdje. To nije, to nema veze sa domovinskim ratom. Kao što znamo, predsjednik Tuđman je samo vrebao trenutak kada da paravojne formacije pripoji po svaku cijelu Hrvatskoj vojsci. Nakon izjave slijedila je lavina reakcija, no još veća nastala je nakon što je predsjednik Republike napustio obilježavanje obljetnice Bljeska u Okučanima. Ovdje je jedan od ovoga sudionika koji treba polagati vijenac prije mene, se skinuo u odoru sa znakom grbom za dom spremni, u čemu ne želim sudjelovati. To je stvar organizatora koji mogu o tome voditi računa i to je moj stav, žao mi je. Dakle, to je namjerna provokacija s kojom smo računali, ona se dogodila
ja to smatram gaženjem žrtava i sjećanja na ovaj događaj. Prema tome, ovo se, nažalost, moralo dogoditi ili netko htio da se to dogodi. Potpuno mi je jasno da je predsjednik Republike, u stvari, zbog toga što je očito aktualni predsjednik SDP-a nedovoljno sposoban da vodi neku artikuliranu politiku, preuzeo vodstvo lijevog političkog spektra, primarno SDP-a, i služi se onim što oni redovito čine. Oni se bave ideološkim podjelama, oni bez toga jednostavno ne postoje. Zbog incidenta u Okučanima oštar je bio predsjednik SDP-a. Dakle, ako se Plenković skriva iza svog rektalnog alpinista, gospodina Jandrokovića, ako 3 dana ne govori i nije dao odgovor na to što on misli o pozdravu za dom spremni, vidite i sami da ministar vanjskih poslova Grlić Radman o tome nema komentara. Ako se Plenković skriva iza njonje i razno raznih njonja, pa dopustite mi da se mi u SDP-u ne skrivamo. Dosta je tortura. Znači, Hrvatska ne smije biti taoc pozdrava za dom spremni i neodlučnog premijera koji se skriva iza njonja i razno raznih njonja. Ovakav istup Davora Bernardića prije 2 dana osudio je predsjednik vlade, komentiravši pritom još jednom odlazak i stajalište aktualnog predsjednika Republike prema pozdravu za dom spremni. Većina koju imao Milanović kao premijer između 2011. i 2015. je bila takva da su mogli zabraniti što su htjeli. A što je on napravio? Ako se sjećate njegove izjave 2016. kada je u razgovoru s braniteljima izvrijeđao moju majku, tada je, citiram, rekao: fučka mi se za ZDS. Fučka mi se za ZDS. Prema viđenom, očito je pred nama uobičajeno oštra kampanja, dodatno opterećena krizom izazvanom koronavirusom. Njezin službeni početak vjerojatno nećemo dugo čekati kao datum parlamentarnih izbora, sve je izgledniji 5. srpnja. A na Facebook stranici HRT Otvoreno postavili smo vam pitanje: hoćete li izaći na ljetne izbore? Dio vaših komentara objavit ćemo na kraju ove emisije. Gospodine Bačiću, prije tjedan dana smo vodili ovaj razgovor, ajme sad još jednom možda malo detaljnije. Koji vam je hodogram? Dakle, morate donijeti rebalans proračuna, potvrditi glavnu državnu odvjetnicu i onda raspuštate Sabor 15. Kad? I onda ćemo vidjeti jesu li stečeni epidemiološki uvjeti da se mogu održati parlamentarni izbori. Jer prema predviđanjima stručnjaka epidemiologa moguće je da bi nas na jesen, da se dogodi drugi val epidemije koji bi možda bio i jači, ja sada ne znam. I u tom slučaju, ako izbore ne održimo na vrijeme, kad se steknu uvjeti prije jeseni, može se dogoditi da izbore ne održimo ili ko zna kada ih održimo. U tom slučaju, važno je održati parlamentarne izbore sada, čim prije, kako bi se formirala nova vlada koja ima svježi izborni legitimitet za provođenje, ja vjerujem, važnih, teških odluka zbog pada BDP-a koji, kao što ste čuli, je planiran na 9,5%. Dakle, nama slijedi jedno razdoblje u kojemu nam u Hrvatskoj treba jaka, čvrsta vlada potvrđena na demokratskim izborima, nikako vlada koja je u zadnjom tjednu svog mandata ili koja je tehnička, što bi se lako moglo dogoditi ako se primjerice u rujnu. Neki kažu da se bojite upravo tog rujna, te jeseni kad propadne turistička sezona, ne daj Bože, kad krene gospodarski sve nizbrdo, da će vam onda nizbrdo ići i na političkom planu. Izbori kad bili, da bili, na njima će pobijediti Hrvatska demokratska zajednica, mi u to uopće ne sumnjamo. Ali ja sada moram stalno se vraćati u situaciju da sam do prije mjesec danas morao braniti od objeda napada iz SDP-a koji su nas prokazivali da koristimo korona krizu, situaciju oko korone u Hrvatskoj, kako bismo na modelu odgode lokalnih izbora u gradu Orahovici i u općini Otok prolongirali parlamentarne izbore do iza nove godine i iskoristili korona krizu i bez izbora i dalje upravljali Hrvatskom. To je bilo do prije mjesec dana. Sada, kada smo rekli da želimo iskoristiti epidemiološku situaciju koja je relativno dobra, vidite da je dnevno jednoznamenkasti broj novooboljelih, sad nas se prokazuje da opet u istu krizu koju smo prije navodno koristili da bismo prolongirali svoj mandat, sad nas se optužuje da zbog istog razloga želimo skratiti svoj mandat i održati izbore čim prije. Niti jedno, niti drugo nije točno. I zbog jednog i drugog SDP i oporba u zabludi, mi jednostavno želimo organizirati izbore kad su oni najprimjerniji, kad su najbolji uvjeti i kada možemo provesti kampanju
za te izbore. I mi držimo da će to biti, evo, čim se za to steknu uvjeti i čim to uskladimo prije svega sa epidemiolozima. Dobro, preduvjet za provođenje kampanje je da ljudi mogu putovati po Hrvatskoj, da se mogu održavati predizborni skupovi. Gospodine Peternel, čujem da gospodin Škoro nije mogao u stvari doći u Okučan, da nije dobio propusnicu. Pa gospodin Škoro nije dobio propusnicu. Možda ću imati nešto prilike kasnije to čak malo i analizirati. On nije dobio, nije bio nemogućen da, eto, zbog epidemioloških mjera dođe na obilježavanje. Jednako tako sve to skupa, ne znam kako gospodin Bačić misli da bi se kampanja uopće mogla organizirati u situaciji kad imamo praktički izvanredno stanje. Imamo kao epidemiološku mjeru ograničenje kretanja, ograničenje okupljanja. To su osnovni preduvjeti za svaku fair i korektnu parlamentarnu kampanju. Evo, vidjeli smo i prije toga pred premijera Plenkovića koji je bio u državnom posjetu, kao državnik je bio, ne kao dio izborne kampanje, u posjetu Slavoniji. Tamo je okupljanja bilo. Dakle, naravno, to će se uvijek objasniti kao posjet kao premijera, ne kao premijerskog kandidata. Međutim, mi znamo da je tu uvijek u takvim situacijama dvojaka funkcija, da se koristi i ovo vrijeme da se ide u predizbornu kampanju. U trenucima kada mi to ne možemo, kada gospodin Rajko Ostojić to ne može, kada gospodin Varga, dakle, mi ostali koji smo izazivači ne možemo djelovati na teritoriju cijele Republike Hrvatske i okupljati se onako kako smatramo da je to potrebno, a jedna strana može, baš zato što je obnaša vlast, mislimo da takva kampanja već u samom početku nije niti fair, niti korektna i ne zadovoljava osnovne demokratske standarde. Znate, mi smo danas 30 godina, neki dan smo proslavili 30 godina od prvih višestranačkih izbora. Što danas imamo? Danas imamo situaciju da imamo, po meni, vladu vrlo upitnog legitimiteta, čiji ključni dio čine zastupnici birani na suprotnog političkog spektra, gdje su građani glasali za sve osim da oni čine vladu HDZ-a. Mi imamo danas situaciju da ćemo birati zastupnike po izbornom zakonu koji je kudi kamo loši od onog prvog 1990. godine i apsurdni. Imamo na kraju situaciju da krećemo u predizbornu kampanju, da najavljamo izbore u trenutku svjetske korona krize, gdje je apsolutno nemoguće bilo što predvidjeti, a kamoli osigurati da se sve teme koje bi trebale vrate u javni prostor. Jel? Ako izbori ne budu preko ljeta, kad kažu da je epidemiološki zbog utjecaja sunca, topline, temperature najpovoljnija situacija... Znači, to ne možemo predviđati. Ako se dogodi onda na jesen neka nova eskalacija, mislim, pa prođe rok za izbore, onda smo tek u problemu, zar ne? Dobro, uvijek se postoje ustavni rokovi kako se to rješava. Međutim, okay, mi smo u Domovinskom pokretu spremni ako stožer kao osnovni preduvjet za održavanje fair i korektnih izbora, kao neko parapolitičko tijelo nestane kao takav i prestane donositi te epidemiološke mjere koje ograničavaju ustavne slobode kretanja, okupljanja, pa se omoguće uvjeti za izbore, mi smo spremni i vrlo rado ćemo artikulirati i predstaviti svoj izborni program i objašnjavati građanima zašto je bitno da se vežu uz one promjene koje mi nudimo. Gospodine Ostojiću, puno se nagađa o tom datumu izbora. Ako se 15. raspusti Sabor, znači predsjednik države treba donijeti konačnu odluku, pa se govori da bi to moglo biti 5. da bi to moglo biti 12. da bi moglo biti 19. Šta god bilo, dakle, okvirno su 2 mjeseca do izbora, a već sada imamo retoriku kao da smo na ne znam, par dana do izbora su svi strašno nervozni i da se međusobno vrijeđaju. Što je mislite o ovom rektalnom alpinizmu? Je li to primjereno? Dakle, prvo vam hvala na pozivu. Gospodin Bačić je rekao da je s nekim razgovarao prije mjesec dana sa nekim SDP-ovcem u ovoj emisiji. Ne, u Saboru. U Saboru, ispričavam se. Na televiziji niste mogli, gospodin Bačić. Jer 2 mjeseca, 2,5 mjeseca su u ovoj emisijama. Neko sam u Saboru niste. Ispričavam se, dakle. U ovakvim emisijama i sličnim emisijama su isključivo i samo HDZ-ovi dužnosnici. Čekajte malo, dakle, zadnje emisije koje sam ja vodio, ovdje sjedio Arsen Bauer. Zagugljajte pa pogledajte. 2 mjeseca pa gledajte. U srijedu sam vodio zadnju emisiju, tu je sjedio gospodin Bauer. Bilo je pre neki dan sloboda medija, pa nije mogla novinarka doći na emisiju HRT-a. Dakle, hvala vam na poziv. On se pristojno zahvaljuje na poziv. Dobro, drugo, pažljivo sam slušao gospodina Bačića i savjest radi. Dobro da ljudi imaju savjest. Pogledajte to, druga ili treća minuta, vrijeme je da dobijemo legitimnu vlast. Gospodin Bačić je svjestan da ova sadašnja vlast nije legitimna.
Ona postoji, ali nije dobijena na demokratskim izborima. Treba vas samo pažljivo slušati. Ništa drugo. I citirati. Dakle, oni su svjesni i dobro da imate savjest subkortikalnu. Dakle, da ova vlast naprosto nije došla legitimnim putem. Trgovačkim koalicijama, schemama jedni ili šemama jednim, drugim i trećim i to je naprosto tako. Čekajte, tu mislim na gospodina Vargu, on je nekad svala bio u stranci. Kolega Vargu, ja se znamo dugog vremena, prema tome nećete nas dvoje vi uspjeti na takav način posvađati. Pustite mi te što sve. Dakle, sada je vrijeme za ozbiljnu politiku. Ozbiljna je stvar. Hrvatska je u krizi, kao i sve druge države Europe i nitko ne ide na izbore, osim Poljske, gdje će izaći, znate koliko? 15 do 17% Poljaka, osim Vučića, ok, HDZ je dobar s Vučićom, oni su zajedno u istoj koaliciji u europskim pučkim strankama i kao idu sa Hrvatskom. Ali budimo sasvim iskreni. Svi će SDP-a. Izbori odmah. Ali da budu lege artis. SDP jedini ima program koji je prezentirao. Vjerujem da svi imate program. Uopće ne dvojima ga niste prezentirali. Obišli smo pola Hrvatske, 12 županija, znači više od pola Hrvatske. Sad smo promijenili program. Jedini imamo tim, široku klupu. Ima nas nekoliko koji su gore i na, i na tribinama. Imamo jedini koaliciju. HSS potpisano, HSU potpisano, Snaga potpisano. Mogu samo župan, bivši ministar Bajs. I očekujemo još 3-4 dobre točkaste koalicije i mi smo spremni. Glas? Glas moguće. Koliko ćete mandata dati? Pa koliko vrijede, kao svi drugi. Koliko vrijede? Dakle, ovdje vam nema koalicije ministarska mjesta. Koalicija je program. Dozvolite početi program. I Račanovu vladu i Milanovićevu vladu je koštalo, nažalost, to što su ministarstva gospodarstva i slična ministarstva koja se tiču rada i zakona o radu vodili ministri iz liberalnih stranaka, koji su do duše bili lijevi liberali, ali su u provođenju politike bili skoro pa desni liberali i provodili su politiku neoliberalizma. I toga je krimen jedne i druge vlade, zakon o radu, smanjivanje primjerice rodiljnih naknada, što je danas prati krimen ministra koji je bio u Račanovoj vladi, a naprosto morali smo vaditi ono što uvijek dočeka gospodine Togonal, SDP. I to je činjenica. Nakon HDZ-a, tri stvari. Izolacija, recesija i depresija. I tako je sad. Onda bi sad mogli na vlast. Pa doćemo. Pa gledajte, pa njihovi analitičari. Njihovi analitičari, jučer govori, njihov analitičar bio savjetnik premijera Plenkovića, kaže, pa ne dvojbeno da će SDP dobiti prvi. Da li će sastaviti vlast? On još uvijek sumnja. Ali doći će on naš. Tako da vam hvala. Hvala vam što je proradila savjest kod vas. Očito ste, kolega Stojić, izašli iz politika davna. Nema vas u Saboru. A nisam pa u Saboru. Ste u raskoraku nisam sa vašim zastupnik. Klubom, ne pratite što radi vaš klub, ne pratite što radi vaša stranka, jer da ste u Saboru, znali biste, ovo što sam ja rekao, da su to riječi vašeg predsjednika kluba, gospodina Bauka, vaše kolege Grbina, koji su nas optuživali da želimo zloupotrijebiti situaciju sa koronavirusom i izbore odgoditi pa kad budu i bez izbora ostati još dugo vremena na vlasti. Što smo mi tada odbili, to vi ne znate, pa evo, u tom smislu. Čak ne znate ni to da nije, da Vučićeva stranka nije član IPP-a, nego je, jer Srbija nije članica, pa onda ne može ni njegova stranka biti. Nije, ni to ne znate. Zagugljajte. Tome, puno toga ne znate. I kada dočekivali ide sa mnom, ste ga, kako ste ga dočekali? Evo, ja vas molim da me pustite do kraja, kao što sam ja vas lijepo pustio. Dakle, niste točni, niste precizni. I onda se još krivo rekli što sam ja rekao u odgovoru na pitanje. A to je da nam treba vlada koja će potvrditi se na izborima, a ne vlada koja je u zadnjem mjesecu mandata ili tehnička vlada. Nama, za ono što je pred Hrvatskom, čeka vlada koja je podržana na novim izborima. Jer nas čeka i reforme, čeka u nas brojni zahtjevni potezi u hrvatskom gospodarstvu, reforme i u državnoj upravi. I iz toga sam rekao da nam trebaju izbori, a ne da uđemo u jedno neizvjesno vrijeme. Jakoj, dobroj, uspješnoj stranci kao što je HDZ, svaki izborni termin odgovara, a neuspješnoj, lošoj, neorganiziranoj, centravoj stranci kao što je SDP, u zadnje vrijeme niti jedan izborni. Kako je centra? Pa da, stano nas, prvo nas prozivaju da želimo izbore odgoditi. I kad smo rekli da ne, to nije naš stav, niti to želimo, sad već danima nas pokušavaju sačekati sa objedama da želimo iskoristiti gospodine, situaciju oko korona. Gospodine Bačić, i gospodine Ostojiću, mi ćemo pobijediti. Nije fair da vi govorite ovdje kad nema ni Arsena Bauka, ni Peđa Grbina. Pa vi to je, jer ga ne pratite. Vi ne pratite što se događa. Ja govorim cijelo vrijeme, izbori odmah. Ne, zato što ne mi pratite što vaš klub radi. Građanke i građani kad Hrvatske kad bi pratili što radi vaš klub, ne bi se ovako nastupali. Građanke i građani Hrvatske priželjkuju izbore. Pa mi tražimo izbore. Imate dnevnu redu. Stavite sutra. Stavite sutra SDP-ov prijedlog. Tri godine imaju, gledajte ljudi,
3 godine imaju SDP-ov prijedlog da idu na izbore, još ga nisu stavili dnevni red. Nismo ga stavili zato što smo trebali, smo za vas urediti Hrvatsku. Mi za vas trebali Hrvatsku urediti. Prema tome, trebali nam 3 godine za Hrvatsku urediti. Jako dobro. Jako, znate sve. Joško Klisović, jeste dobri s njim? Pa izvrsta. Evo sinoć je tu bio, nazovite ga pa ga pitajte. Pustite, vi isto imate savjest. Dobro je da je vi, gospodine Bačić, imate savjest. Dobro, gospodine Varga, evo pratite mirno ovu raspravu. Niste se dali isprovocirati ni na ono moje da ste nekad bili stranački kolege, pa ste sad dio vladajuće koalicije. Nešto u tom kontekstu spomenuo je gospodin Peternel. Jeste li vi dio vladajuće koalicije ili vas se HDZ sad želi riješiti? Šta ovo radi predsjednik skupštine, virtualna skupština? Oće biti, neće biti? Što se događa? Pa, što se uvijek događa u politici kada se proglasi predizborna godina? Dakle, naravno da rastu tenzije što unutar stranaka, što među stranaka, među koalicijskim partnerima. I tu i tam će zaiskriti negdje neke nesmotrene riječi. Moje predviđanje i moje nadanje da će ovi izbori biti prvi put u zadnjih 30 godina, da ćemo imati afirmativne programe, da ćemo imati nadmetanje sa idejama i sa programima, a da bude tog bacanje političkog blata, da bude što manje, u što manje mjeri, jer ja mislim da je Hrvatska umorna od toga. Ja mislim da trebaju svi biti puno više spremni za dijaloge o idejama i od nadmetanje u idejama koje koristi građanima. Vi ćete biti kod Bandića na listi, jel? Da, ja sam i član predizbornog stožera koji već radi već 3 mjeseca, isto tako i program pripremljen. Međutim, to je sa, prvo sa COVID-om, a sad naročito sa potresom u gradu Zagrebu, politika je stavljena apsolutno na stranu. Svi u stranci su usredotočeni prvenstveno na pitanje epidemiološke slike i na pitanja sanacije problema nastalih oko potresa. Vas dvojica ste bili ministri zdravstva. Što vi kažete ova situacija s COVID-om? Hoće li to eskalirati? Hoće li se smiriti preko ljeta? Što će se dogoditi na kraju godine? Pa gledajte, ta kristalna kugla je dosta zamučena. Ono što mora se prvenstveno pohvaliti što ministra Beroša i njegovog tima, ali prvenstveno zdravstvene radnike, sve na prvoj liniji bojišnice, građane na disciplini koji su pokazali i veliku razinu odgovornosti, ali ovim putem bih htio i pohvaliti i sve medije, zato jer sa pozitivnim prenošenjem ideja, odnosno mjera koje se trebaju provoditi, postigli smo izrazito visoki uspjeh u Republici Hrvatskoj, gdje, ajmo reći, ako to stavimo u nogometni žargon, mi smo tu u svjetskom prvenstvu kao u Rusiji i tu smo negdje srebro-zlato po pitanju postizanja. Jako nisko broj oboljelih i izrazito niski broj, nažalost, preminuli. Imamo nekoliko reakcija. Slušamo vas, gospodine Petrov. Nitko nije, da se krivo ne razumijemo, nije protiv izbora. Samo je bitno kako i kada. Dakle, mi, ono što mi tražimo je da se osiguraju ravnopravni uvjeti svima, da građani ne budu manipulirani, da ne budu PlayStation vlasti gdje se vlast poigrava s njima. I vi imate svaki dan, vidimo sat vremena preskonferencije stožera. Sad smo i vidjeli da je i stožer dobrano ispolitiziran i da donosi zapravo čisto političke odluke, nego da uđemo barem u jednu zonu normaliteta gdje se vraćaju u javni prostor sve teme bitne za ovo naše društvo i u takvim okolnostima i u okolnostima slobodnog kretanja i okupljanja možemo raditi jednu pristojnu kampanju i ići na izbore. To je sve. To je minimum i to je ono što se očekuje od jedne zemlje Europske unije sa demokratskom tradicijom. Složimo se, gospodine Peternelo. Nacionalni stožer je po definiciji naš nacionalni hrvatski stožer. Tako smo ga svi očekivali, svi građani, građanka Hrvatske, svi Hrvata, ali svi članova stranke od Bandićeve, Peternelove, dakle HDZ, SDP-a. Nažalost, Peternel je poentirao. Nažalost, se to nije obistinilo. Na kraju je to ispao HDZ u stožer. I dobro da je taj stožer sad je sa strane. Dobro da je on dijelom maknut, jer nažalost se struka tu počela širiti definitivno u politiku. Ja sam poslao par poruka struci, nemojte ići u politiku, obucite dres, očito neki su obukli dres, neki još uvijek nisi, neki su mimikri, neki se čak stide što imaju dres, ali to na njihove savjesti. Ali ključno pitanje na vas u COVID-u, ma gospodine Togodal, ja ću citirati jednog fenomenalnog filozofa, toliko znanja o neznanju nikad više nije bilo. O neznanju COVID-a. Ovo je naprosto situacija koju je nemoguće predvidjeti. Ne znamo. 4-5% češke populacije, vjerojatno i nas Hrvata, je zaraženo sada COVID-om. Za imunitet
populacije. Govorite o serološkom testiranju. Serološkom testiranju. Dakle, biti... oni su bez simptoma preboljeli. Da, neki sa simptoma, neki bez simptoma. Mm-hmm. Trebate imati 60 do 70%. Visoko vjerojatno će nas to trajati još jednu godinu dana. Visoko vjerojatno do pojave cjepiva ili lijeka. Dobro je da su se svi angažirali, da veliki novac Europske unije, svih znanstvenih institucija i tome. I poruka, dakle, što se tiče našeg stožera, pustite politiku, dakle, nemojte se u to petljati, nemojte biti manipulirani, a super je, recimo, ovo što je napravio naš znanstvenik Đikić, koji je otkrio meki trbuh tog virusa, a još bolje što su napravili naši virusolozi u kliniku za infektivne bolesti koji su izolirali COVID, kapa dole jednima i drugima. Kapa dolje našoj znanosti i kapa dolje našim građanima, jer da oni nisu bili odgovorni, da nisu ostali doma, ne bi imali ovakvu situaciju. Vi ste pobjednici ove krize. Gospodine Bačiću, ajmo se malo vratiti na ove unutarkoalicijske odnose između Bandićeve stranke i HDZ-a. Što se ovo događa? Prgomet... šalje neke poruke vezane uz virtualnu, sjednice skupštine hoće, neće, ili to soliranje njegovo, ili vi stvarno se distancirate od Bandićeve stranke i ekipe zbog nekog bremena koje nosi, koje kako vlada mišljenje u javnosti. Što vi mislite? HDZ vam je za razliku od SDP-a i drugih stranaka demokratska stranka. U nas postoji načelo supsidijarnosti. Prema kom načelu su lokalni, gradski i županijski odbori vlasni samostalno odlučivati o postupanju i radu sa svojim koalicijskim partnerima. Mi sa strankom Rade solidarnosti i njezinim klubom u Saboru sjajno surađujemo. Ja sam s kolegom Vargom sa svima u iznimnim dobrim odnosima i surađujemo na svim projektima i zakonima koji u Sabor dolaze. Na razini grada Zagreba politiku HDZ-a vodi gradska organizacija i ona je vlasna sama postupati na način kako misli da je najbolje u interesu građana grada Zagreba. U svakoj koaliciji postoje trzavice, prepucavanja, nekad bolji, nekad malo loši odnos. I u tom kontekstu promatram i taj odnos. To ništa bitno mijenjati neće. Koliko ja imam informaciju, sporno je bio način održavanja skupštine. Da li će biti videokonferencija, da li će biti u život. Među njima su bile male trzavice. Ja mislim da je to na gradskoj organizaciji i u dogovoru sa strankom, gradonačelnikovom strankom dogovoreno. Ja tu ne vidim nekakvih bitnih problema u funkcioniranju. A njihove odnose prepuštamo njima kako i na koji način će se upravljati gradom. Ajde sad hipotetsko pitanje. Čujem da političari ne vole tako, ali ja ću vam se jedno postaviti. Prođu izbori, niko nema dovoljno za sastaviti većinu. S kim bi vi najređe? Jel bi vi s Bandićevcima, sa Škorom, s SDP-om? Mi ćemo biti daleko najjača stranka. Mi pregovaramo za ulazak u ove izbore sa našim partnerima s kojima smo i 2016. ušli. Jel vam drag Škoro? Jel bi s njim se mogli dogovoriti? Kad izbori završe, ako ne budemo imali dovoljno ruku za imenovati vladu, naš je prioritet, razgovarat ćemo sa strankama koje su slične našem svjetonazoru. To je, držimo da su to stranke desnog političkog spektra, a u ovoj kampanji ćemo vidjeti kako i na koji način, kad vidimo njihove programe, njihove nastupe, njihove kandidate, koje su to stranke s kojima možemo koalirati nakon izbora i formirati vladu u Hrvatskoj. Onda se ne smete ja jako svađati s njima, ali će biti teško posle to peglati. Mi se niti ne svađamo s gospodinom Škorom, samo što će gospodin Škoro morati pokazati svoj program, da vidimo je on kompatibilan s programom Hrvatske demokratske zajednice. On je u izborima za predsjednika Republike Hrvatske nastupao kao predstavnik naroda, pozivao se na narod. A ja vam moram reći da se ja malo suzdržavam kad mi neko kaže da je bez izbora predstavnik naroda. Želim da doista bude taj predstavnik naroda potvrđen na izborima sa sjajnim rezultatom. Da, on se tako poziva u izbornoj kampanji. Ja vjerujem da će gospodin Škoro pokazati da je on onaj koji s nama, ako bude trebalo, može koalirati nakon izbora. Gospodine Peternel, jel se vi znate prekrižiti? Čujete, ja se znam prekrižiti, ali isto tako vidio sam i u vašem prilogu, ja vrlo rado i brutalno kritiziram druge. Kad napravim sam gaf, jednostavno se moram pokriti po ušima i reći slobodno vi kritizirajte mene. Nemam s tim nikakav problem, napravio sam gaf i stojim iza toga da moram i pretrpiti kritiku. Vjerojatno je vaš drugi dio pitanja. Drugo, s kim ćete vi koalirati? Pa mi razgovaramo, svakodnevno razgovaramo. Razgovarali smo sa suverenistima, razgovarali smo s Mostom. Razgovarat ćemo još. S kim ste se dogovorili?
dogovorili smo se jedno s gospodinom Hasanbegovićem. Znači, samo Hasanbegović i Škoro za sad se dogovorili, a sa ostalima razgovaramo i nadamo se da ćemo se dogovoriti i da ćemo kupiti jednu koaliciju. Idemo u dobroj vjeri u te pregovore. A svi ovdje koji su sudjelovali u pregovorima, evo ja sam do sad sudjelovao samo jednom i shvatio koliko je to kompleksno i koliko je to teško sudjelovati u tim. Su to neka programska načela, ideje, svjetonazor ili dijelite ministarstvo? I programska, nikad. Niko ne dijeli ministarstvo, ali programska načela, pa i mjesta na listama, znate. Ne, to je... Pa grad Zagreb je vrlo važan, ako se smijemo vratiti. Samo izvolite. Ja sam potpredsjednik gradske skupštine i pozivam vas da dođete sutra na Markov trg. Svi predstavnici oporbe će donijeti stolce, sjedit ćemo na Markovom trgu i pokušat ćemo na neki način učestvovati naprosto poštujući socijalnu distancu. Mi želimo da je kao i Sabor napokon radi gradska skupština na mjestu. Ako ne može u skupštini, barem vani. Dakle, dođite na jedan mali performans. Dakle, to je broj jedan. A gledajte, što tiče HDZ-a i grada Zagreba, on bježi od zakona o gradu Zagrebu. To je razlika nas i njih. Poplava u Gunji, mi to rešimo u 5 dana. Zagreb 40 dana, ništa. Oni ne žele donesti grad Zagreb, zakon o gradu Zagrebu. Zato Bandića ostavljaju na cjedilu. Dakle, umjesto da pomogli, pustimo Bandića, umjesto da pomogli nama, ljudima kojima je uništeni domovi, da donese zakon o Zagrebu, da podijele sredstva, ako treba i helikopterski novac, ali ne helikopterski novac u njihove tvrtke, nego građanima Zagreba, dakle, da to naprosto naprave, oni idu na izbore. To je jedan razlog da što idu na izbore. I opet je dobro slušati gospodina Bačića. Vi ste jako lijepo rekli, naravno pokušavajući izazvati sukobe za razliku od drugih stranaka, da ste vi prava demokratska stranka. Sjajna ste stranka, gospodine Bačić. Svi vaši predsjednici, osim Tuđmana, su izbačeni. Svi vaši predsjednici koje ste vodili ne postoje. Čak ste i Tuđmana jedno vrijeme držali u ledu, u tekućem dušuku sa strane. Dakle, to je prava demokratska stranka. Dajte, molim vas. Dakle, nemojte to govoriti. Lijepo vas molim, nemojte to govoriti radi vaših bivših prethodnika, radi vaših bivših predšasnika. Kako mislite u tekućem dušiku? Nisam baš najbolje shvatio. Pa, dakle, dušike, znate, dakle, stranje gdje stavite nekoga pa ga eventualno kasnije revitalizirate. Dakle, nema Sanaderovi slika, nema Kostrici slika, Karamarka, nema slika, nema nikoga. Istina. Nema nikoga. Ali obrostite, i to je demokratska stranka. Ma to je autokratska, ne demokratska stranka. Tipična autokratska, ne demokratska stranka. Jel nema slike, stvarno obrostite. Čije slike? Pa od ovih nabrojenih. Pa vi ste, Kosorice. Ne trebate vi brinuti o našem interijeru. Ja ne znam kakvim ste vi onda se dobili s vašim predsjednikom. Stranke ludali ste pod foteljama i ne druge. Dakle, to je bilo vaš odnos. Jedni vi ste s Milanovićem dobri. Dakle, jedan i drugi je vaš veliki predsjednici, veliki premijer. To me nema dvojbe. Meni je žao biti kako se odnose prema svojih predsjednica. Meni je stvarno žao. Ja sam uvjeren da kolega, ne daj Bože da gospodin Bandić umre, on će umreti za 50 godina. Ali uvjeren sam da će njegova stranka živjeti njegov duh. Da ćete njegovu sliku držati. Ili gospodina Škore. Ali da, nemate sliku vaših predsjednika. Gospodin Ostojić je zaboravio, gospodin Ostojić, sanaciju Gunje i kolike su to bile cijene po metru četvornom uređenja tih zgrada, kakve su afere se vukle iza Gunje, to ste zaboravili. Postavljam i tad više niste bili u vladi, pa ste zaboravili tu aferu koja je tresla Hrvatsku danima i mjesecima zaboravili. Gospodine Ostojiću, to ste zaboravili. Mi radimo i napravit ćemo zakon po mjeri ovoga grada. Ovo je malo kompleksnija situacija. Uvažavam Gunju i općinu Gunja i probleme koji su nastali nakon poplave. Ovo je ipak malo složenija situacija koja se dogodila nakon potresa u vremenima kada je Hrvatska u pandemiji, u epidemiji koronavirusa, kada treba voditi računa o povijesnim zgradama, o izradi. Hoće li biti zakon prije izbora? I brigi konzervatora. Dakle, tu je jako, jako puno elemenata koji se dogovaraju, usuglašavaju. Nositelj izrade zakona je Ministarstvo prostornog uređenja i graditeljstva. Ono je dobilo... Znači, Štromar to drži u ladici? Ne, gospodin Štromar, ministar graditeljstva, će taj zakon, ja sam uvjerim, idući dana uputiti u proceduru vlade, a sutra će na vladi, predsjednik vlade, u svom uvodnom govoru, reći nešto o obnovi grada Zagreba i o sredstvima koja su za to potrebna. Ako ćemo uputiti njemu sutra. Hoćete li vi insistirati da prije raspuštanja sabora ide zakon o obnovi grada ili za to više nema? Pa to je na razini razgovora između kluba i između predsjednika stranaka. To je, ajmo reći, jedna od stvari koje je izrazito bitno. Pitanje broj jedan sada u Republici Hrvatskoj je trenutno sada zakon o obnovi grada Zagreba od posljedica potresa. To je nešto što je izrazito bitno, to je nešto što
stavljamo veliki, veliki značaj tom zakonu, jer on je i predsjednik Republike je isto tako rekao. Obnova grada Zagreba će trajati preko jednog desetljeća. To je nešto što je izrazito bitno, izrazito važno i to nije samo staviti malo gips i fleke zatvoriti. Grad Zagreb se treba obnoviti strukturno, urbanistički, socijalno i zadovoljiti sve što je potrebno za preveniranje bilo kakvih šteta u slučaju bilo kakvog budućeg jednog potresa. Bio on za 2 godine ili bio za 200 godina. Dakle, to je nešto što je daleko sežno i izrazito bitno. I ja znam da je to treba vremena, ali vremena nema. Dakle, tu treba kompletnu struku uvažiti, treba sve stručnjake koji se bavi sa obnovama, arhitektima, građevinarima, statičarima, ali i oni koji se bavi sa sociološkim aspektom. Jer kad gledamo unazad, koliko god je ovo kriza, obnova grada Zagreba nakon potresa 1880. je bila prilika da grad Zagreb nisu potle pušice. Dobili smo nakon potresa, smo dobili Donji grad, dobili smo protupožarne puteve i tako dalje. Dakle, ovo je... Imali Bolea, imali smo Šenovu koji je bio gradski senator. Grad Zagreb ima fenomenalne arhitekte danas. Današnje arhitekte koje imamo u Hrvatskoj su svjetskog glasa, pobiraju na međunarodnim natjecanjima, dobivaju ogromne nagrade. Taj potencijal koji imamo u Hrvatskoj kroz ovakav zakon moramo upregnuti i napraviti poštenu i pravednu obnovu grada Zagreba. Gospodine Peternel, htio sam na početku samo gospodinu Ostojiću ipak replicirati koji je, jer je otvorio jednu jako dobru temu. Sve hrvatske stranke imaju demokratski deficit. To je činjenica, ja sam to pratio Škorina. Kroz godine. Ne, Škorina stranka se tek osnovala, to ćemo tek vidjeti. Ja se nadam da neće imati. Pa evo i SDP. Skoro svi izazivači predsjednika stranaka su ili marginalizirani ili izbačeni iz stranke. Od Bandića, gospođe Željke Antunović, koja je bila izazivač Zorana Milanovića kao aktualna potpredsjednica Sabora, nije ni završila na listi. Pa i gospodin Ostojić je imao puno problema kad se bilo razišao sa gospodinom Milanovićem, koliko se sjećam, nije završio na listi. Dakle, hrvatske stranke općenito imaju veliki demokratski deficit i mogle bi biti puno kvalitetnije u tom smislu. Imate priliku za to reakciju? Pa Zagreb, dakle, složio bi se sa kolegom Vargom, imamo sjajne arhitekte, mlade arhitekte. Mi smo pre neki dan SDP-u pozvali Zrinku Paladinu kao jednog stručnog eksperta, ne stranačkog, osobu koja zna Zagreb, zna svaki kutak Zagreba, zna povijest Zagreba, zna civilizaciju, zna kulturologiju, kulturološke i sociološke aspekte svake zgrade. Dakle, ako nemate stručnjake, da ćemo vam mi smo takvi. Mi sve za Zagreb, pa, sve za Hrvatsku. Dakle, mi smo potpuno jasni. Izvolite, mi ćemo vam ne dati. Samo napravite Zagreb bolje. Gospođo Paladinu u SDP-u? Ne, nije u SDP-u, ali ona je nestranički ekspert. Ona želi pomoć gradu Zagrebu. Pa, dobro, mi smo otvoreni za sve. Onda treba pitati nju. Ima jako puno izvrsnih stručnjaka, arhitekata, urbanista, idemo pogledati što nas sve kažu naši gledatelji na Facebook stranici HRT Otvoreno. Postavili smo pitanje hoćete li izaći na ljetne izbore. Kaže Marko Polić, hoću ako budem u mjestu prebivališta, ali nije normalno imati izbore usred ljeta. Krajnji rok za izbore je kraj prosinca i mislim da je najbolje izbore održati najranije u rujnu. Ljiljana Suzić, naravno da ću glasati jer je to trenutak kada mogu iskazati svoje mišljenje, dajući svoj glas opciji, čovjeku, za koju vjerujem da je najbolja. Oni koji ne izlaze na izbore, jer to smatraju bez veze, nikad ne bi smjeli kritizirati ili pak hvaliti vlast ili oporbu, jer nisu učinili ništa kako bi došlo do promjene. Ognjen Žegarac, kao epidemiološku mjeru vlada je uvela e-propusnice i e-školu. Zašto onda ne može biti i e-glasovanje? Stvarno, zašto ne može biti e-glasovanje, gospodine Bačić? Prije svega treba promijeniti Ustav i zakon. Promijenite ga. Ali, i to. Međutim, u Europi jedna jedina država provodi e-glasovanje, to je Estonija. Pokušala je Francuska i vrlo brzo odustala. Pokušala je Norveška i vrlo brzo odustala. Iz nekoliko razloga, ako mogu ih objasniti. Dakle, elektronsko glasovanje je prema stručnjacima i u drugim u našoj državi utvrđeno kao opasnost od hakiranja, ulaska u taj sustav. To i varanja na izbori. Teško je nadzirati sustav naknadno brojanje. Teško je da građani prate ispravnost izbora, poštenost na izborima i to su razlozi zašto niti jedna država nije krenula u elektronsko glasovanje. Prema tome, u ovom trenutku mi to ne možemo u Hrvatskoj provesti i s sustavne strane, a ni s praktične strane. Kažete da brojne imaju dopisno glasanje. Ne može se ni dopisno glasovanje, nažalost.
to ustavno-pravni stručnjaci govore. Naime, ne može se, primjerice, što je vrlo jednostavno, ne može se u dijaspori u 11. izbornoj jedinici, jer je ustavom propisano da se izbori u 11. izbornoj jedinici održavaju u diplomatsko-konzularnim predstavništima. Prema tome, ni tamo nije moguće, niti dopisno, niti elektronsko. Prema tome, u ovom trenutku, o tome, o dopisnom se ne može raspravljati, niti o elektronskom glasovanju. O nekom budućem, izbornom procesu, o dopisnom glasovanju, bi se moglo razgovarati, primjerice, za dijaspor, odnosno za 11. izbornu jedinicu. U ovom trenutku to nije moguće, niti bi takvi izbori mogli zadovoljiti demokratski status Hrvatske i ono što smo postigli na ovim izborima. Naši su izbori pošteni, na njima nema varanja, ono što je važno. Ti svi izbori kontroliraju i političke stranke, kontroliraju i građani i izbori, ono što je važno, to je dobar izborni sustav. To je točno, ali to je sustav koji favorizira da na njega najviše izlaze članovi i simpatizeri najvećih stranaka, a jedan drugi veliki dio građana koji bi glasali možda drugačije od onog kako očekuje gospodin Bačić, su time zato i postoje, gospodine Petrinje, kampanje da u kampanjama svaka stranka na izborni dan u izbore dovuče, pozove sve birače. Samo kratko, već 20 godina, zadnjih 20 godina imali smo nekoliko predsjedničkih izbora, nekoliko parlamentarnih izbora. Zbilja, bili smo fair. Nakon izbora smo čestitali jedan drugima. I nikad nije bilo crnila i afera nakon što se prebrojili glasovi. To je činjenica. Za razliku od bivše Jugoslavije, središnje Evrope, Hrvatska zadnjih 20 godina imala fair izbore. To je točno. Ali sad prvi put, gospodine Peterelj, pada sjena zbog ovog načina prvobjeljena izbora. Zato je naš apel. Zbog čega? Načina, datuma i provođene izbora. Vi znate datum izbora i uvjete, gospodine Ostojić. Pa gledajte, to pitate ljude. Pa evo građane. Dakle, to je naša... Molim vas, nemojte tu sjenu. SDP, gospodine Togonar, već, pa to zna i Siniša, mi već 7-8 godina imamo elektronsko glasanje na konvenciji. Znači, konvenciji biramo predsjednika prije, podpredsjednike, predsjedništvo elektronski. Naši recepti, ne recepti, pa zaštićena roba, naše uputnice, pa AM banking, pa nema boljega načina od zaštite e-bakarstva. Dakle, hakirati, pa možete hakirati sve. To nije izlika. Naprosto niste imali volje. Idemo prema kraju emisije. Ozbiljna država u Europi koja provodi elektronsko glasovanje. Evo, ja sam tu osobno ambivalentan u smislu. Sa jedne strane sam veliki fan i veliki obožavatelj modernih tehnologija, gadgeta i sve skupa. Sa druge strane, izbori su jedna demokratska svetinja. To je nešto što se mora događati sa određenim slijedom događaja kada se proglasi početak kampanje, radi se kampanja, predizborna šutnja, čin glasanja kao takvih je nešto što je u mnogim zemljama čak i zakonska obveza u smislu bit ćeš financijski kažen ako se ne odozoveš na glasanje, na primjer u Belgiji. Dakle, to je nešto što se mora gajiti. Svesti pitanje glasanja na razinu narudžbe hamburgera preko aplikacije, ja osobno, evo, to nekak sam protiv toga. Smatram da se treba lijepo obući sa obitelji, izaći van i učiniti čin glasanja svjesno za okruživanje. Može biti elektronsko na mjestu glasanja. Može biti tamo da je to jedan iPad ili slično gdje se vrši glasanje. Ali smatram da taj festival demokracije se mora gajiti kao civilizacijska tekovina. Svesti to na razinu narudžbe nečega preko interneta, ja sam osobno protiv. Na samom smo kraju, kratko. Hoće li sad opet svjetonazorske ideološke teme doći u prvi plan? Ne znam, od rada nedjeljom. Hoće li se vratiti rasprave u ustašama i partizanima? Što vi očekujete? Dok smo se mi bavili očuvanjem zdravlja nacije, borbom protiv koronavirusa i taj dio je obavljao stožer civilne zaštite. Mi zaboravljamo da je paralelno s tim je vlada donijela dva paketa mjera, sada uskoro je treći paket mjera, kojima je očuvala gospodarstvo, očuvala je poduzetništvo, očuvala je radna mjesta, očuvala je likvidnost i to na razini po iznosu u odnosu na BDP kao malo koja država u Europi. I mislim da su i poduzetnici i građani zadovoljni činjenicom da je iz državnog proračuna osigurano plaće za pola milijuna, gotovo svaki drugi zaposlenik u realnom sektoru je dobio plaću iz državnog proračuna. Prema tome, mi držimo dakle, da smo napravili sve ono što je trebalo napraviti u ovoj krizi.
i da smo se pokazali da to znamo. Za razliku, kažem, od SDP-a koji je svjestan činjenice da se HDZ zna nositi sa ovom krizom, otvorio politička pitanja, svjetonazorska, ideološka pitanja. Idemo i partizane, i ustaše, i za dom spremni. I to je ono što SDP očekuje i planira u ovoj kampanji. Ne baviti se pitanjima koje su važne za živote naših građana, nego se baviti ideološkim pitanjima. Molim vas, nećemo vaše udice. Puste parangale, zaboravite to. Klijentelizam, korupcija. Citirat ćemo Stier. Citirat ćemo vašeg dužnosnika, Davor Ivo Stier. Klijentelizam i korupcija je problem HDZ-a. To građani znaju. To ćemo otvoriti teme. To je problem SDP-a. I probitak. Pustite vi. Virus je već ušao u ove naše dnevno-političke borbe, jer je postao visoko selektivan, na neke priredbe ide, na neke ne ide. Vjerojatno sa slabljenjem virusa će se vratiti sve ostale teme, a naravno mi kao politička stranka ćemo inzistirati na svim onim temama koje su obilježile četiri godine vladavine, pa i za dom spremni. Ja? A što, kakav je stav? Pa stav je takav da je taj pozdrav trenutno ima konotacije kakve ima. On je dio službenog grba HOS-a i u skladu sa povjerenstvom, sa preporukama povjerenstva koje je na kraju krajeva Plenkovićeva vlada donijela, se on treba tretirati tako da se može upotrebljavati na komemoraciju. Jedna rečenica za kraj, gospodine Bajić. Evo, koronavirus i potres su donijeli svijest o potrebama za promjenama u hrvatskom društvu. I to je nešto što se nadam da će apsolutno sve stranke se nadmetati sa idejama i sa programima, i tu će Stranka rada i solidarnosti sa svojim programima dati veliki obol za obnovu cjelokupnog hrvatskog društva. Hvala vam lijepo na gostovanju u Otvorenom. Hvala vam na pozornosti, poštovani gledatelji. Ostanite uz Hrvatsku televiziju. Uskoro će treći dnevnik. Laka vam noć.